Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. U Hrvatsku je napokon došla zima, došao je snijeg. A isto tako napokon iz Hrvatske je otišao Josip Perković, jedan od kapitalaca zloglasne UDBA-e. Mnogi mladi ljudi, komunicirajući sa ekipom Bujice, zapravo se pitaju, dobro, zašto je taj Josip Perković, taj njegov odlazak u Njemačku toliko važan. Kroz tragediju jedne obitelji pokazat ćemo večeras zašto je to važno i u čemu je simbolika cijelog tog procesa oko izručenja. Po prvi puta u novoj sezoni Bujice imamo zato i dvoje gostiju večeras, a vrlo rijetko se događa da na ozbiljne političke teme u nekoj emisiji u danom terminu gostuju brat i sestra. S nama su večeras u studiju 4 Osječke televizije gospođa profesorica Mirna Sunić-Žakman, bivša politička zatvorenica u komunističkoj Jugoslaviji. Gospođo Sunić, dobro vam večer. Dobro večer, hvala vam lijepa na pozivu. S nama je i dr. Tomislav Sunić, bivši politički emigrant, pisac, prevoditelj i profesor u Sjedinjenim Američkim Državama. Doktore Sunić, dobro večer i vama. Dobro večer. Što se to dogodilo obitelji Sunić? Kako je ova draga gospođa završila u komunističkom zatvoru? I kojoj je bio tužitelj u procesu koji se događao neposredno pred slom komunističke Jugoslavije? Pogledajmo zajedno u prilogu kolege Ivana Kraljevića. Mirna Sunić-Žakman, profesorica je njemačkoga jezika u jednoj zagrebačkoj gimnaziji. Uskoro će u mirovinu. No, vrlo je rano, još u 33. godini, na svojoj koži osjetila sve takozvane blagodati Titove Jugoslavije. Dok su njezini vršnjaci kratili vrijeme na koncertima jeftine jugoslavenske rock glazbe, ona je prolazila jednu drugu školu. Onu u komunističkom zatvoru. Sve je započelo u kolovozu 1985. kada Mirnu i njezinoga oca Mirka Sunića, inače umirovljenog suca, jugoslavenska milicija uhitila i sprovela u zatvorsku ćeliju u Petrinskoj ulici u Zagrebu. Osuđena sam zbog toga što sam imala u svom stanu 3 broja Nove Hrvatske. Ovdje u presudi se to u optužnici isto navodi. I držala u svojoj kući i dala na čitanje Dragutinu Žakman, a to je moj suprug. Dakle, ja ne znam zašto bi, to je neprijateljski materijal, recimo za rasparčavanje, čemu služe novine i časopise ako ne za čitanje i da se daju drugima za čitanje. Mirna Sunić je sa svojim ocem tog kolovoza 85. provela u pritvoru 7 mučnih dana. Ispitivali su je mladi i prilično oštri službenici službe državne sigurnosti. I onda je pred nju stao Anto Nobilo, tadašnji zamjenik okružnog javnog tužitelja u Zagrebu, danas odvjetnik Josipa Perkovića. Nakon nekoliko dana koji su intenzivno provedenih u razgovoru sa isljednicima službe državne sigurnosti, kolokvijalno udbašima, mene su doveli iz ćelije u Petrinskoj ulici u prostorije tadašnjeg okružnog suda, gdje je došao i gospodin Nobilo. To je bio tada mlađi čovjek i mene je prvo osupnula, odnosno iznenadila njegova dob. Ja sam tada imala 33 godine, a on mi se mogao najviše 35 učinio i morala sam priznati, iznenadila sam se što tako mladi čovjek je već postaje okružni javni tužitelj. Nobilo se, barem ako je suditi po riječima gospođe Sunić, neopisivo trudio biti većim papom od pape, odnosno većim komunistom i jugoslavenom čak i od predsjednika sudskog vijeća okružnog suda u Zagrebu Ivana Protkovića, koji je na kraju osudio Sunićeve na nemale zatvorske kazne. Vremena su bila takva da mi se ipak učinilo da ne može tako mladi čovjek biti tako rigidan, evo jednostavno kazano. Slučaj Sunić nije se dogodio nakon završetka Drugog svjetskog rata, ni u Rankovićevim 50-ima, već tijekom 80-ih, kada je Jugoslavija, prema riječima nekih, navodno već bila relativno demokratizirana država i kada se nazirao pad komunizma.
Kad je cijeli postupak završio i presuda donešena, iznenadila me jedna oštrina kojom se on obrušio u svojoj žalbi. Prvo, na presudu donešenu prvostupensku u odnosu na moga oca, a kasnije i na mene. Presuda protiv Mirka i Mirne Sunić ispisana je na više od 40 stranica. Sunićeve se teretilo da su državni neprijatelji, kontrarevolucionari i rušitelji Jugoslavije. A sve samo zato jer su čitali emigrantski časopis Novu Hrvatsku. Vjerojatno se ni današnji sjevernokorejski tužitelji i suci ne bi posramili optužnice protiv Sunićevih koju je potpisao Anton Obilo, baš kao ni presude koju je potpisao sudac Protković. Mirna Sunić odležala je teških 10 mjeseci u ženskom zatvoru u Požegi, a njezin otac, koji je tada bio u 8. desetljeću života, prošao je pune 4 godine najstrožega komunističkog zatvora u Lepoglavi. On se žalio na četverogodišnju kaznu dodijeljenu mom ocu od prvostupanjskom presudom i tražio je ponovno revidiranje, dakle, prvostupanjske presude, ponovno suđenje u odnosu na mene kao drugo optužene. To mi se činilo drakonskim, pogotovo što je otac imao 70 godina, teško je podnosio prve dane zatvora. Mirnu Sunić smo upitali kako gleda na ondašnjeg i današnjeg Antu Nobila. Ja ne ulazim u sposobnosti pravne i odvjetničke gospodina Nobila, za to nisam kvalificirana. Ali opet smatram da ako su mnoge zemlje postkomunističke mogle provesti, barem kod suca, izvjesnu lustraciju, da je to trebalo i kod nas. Ovo je Jakša Kušan, dugogodišnji izdavač i urednik dvotjednog časopisa Nova Hrvatska, zbog kojeg su robijali i Sunićevi i mnogi drugi. Već je sam pogled na nekoliko brojeva Nove Hrvatske uvjerio nas je kako je riječ u novinarskom smislu o vrlo profesionalnom časopisu, koji je na jedan vrlo kvalitetan, civiliziran i niti malo huškački način progovarao o zbivanjima u Titovoj i post-Titovoj Jugoslaviji. Evo kako Kušan, koji je svoje emigrantske godine proveo u Londonu, gleda na proces protiv Sunićevih. Mislim da je to jedan od onih primjera koji pokazuje na koji je način taj sistem ranije funkcionirao. Da je ovako egzemplarnim kažnjavanjem ljudi od kojih nikakvu opasnost zaista nije očekivao, niti je imao, da je želio zatjerati strah u kosti ljudima u stanovništvu općenito. Kako gledate na ponašanje Nobila u tom procesu Sunić? Mislim da je Nobilo i tada, mislim, nedavno je to u jednom susretu i otvorenom i rekao mi, vrlo marljivo čitao Novu Hrvatsku, jer je Nobilo tada bio također dio tog aparata za utjerivanje, što bih rekao otvoreno, straha u kosti narodu, i kad je trebalo egzemplarno kažnjavati ljude. Gospođo Sunić, jesu li vam uspješno utjerali strah u kosti? Pa mislim da nisu. Čovjeka zaista malo znaju prestrašiti prvi dani zatvora, istražnog zatvora, tada se to zvalo pritvor, jesu šok za svakoga. Pogotovo iz nekakve normalne građanske sredine doći u jedan sasvim drugačiji onaj šokantan svijet. Ali čovjek se nekako sabere u recimo 8 dana, počinje funkcionirati na jedan drugačiji način. Imali ste svega 33 godine. Da. Kako ste doživjeli da vas eto jedan mladi tužitelj isljeđuje? Pa to mi je i danas još enigma jedna, jer to je čovjek sigurno bio koji je bio sportaš, koji je vjerojatno putovao puno po svijetu, više nego što sam ja putovala, i da može biti u nekakvim stvarima tako rigidan. Što znači čitati Novu Hrvatsku? Što znači riječ zapravo? Što znači slovo? Pa to mora biti dostupno svakom čovjeku, pa ne može se na osnovu toga nekoga strpati u zatvor. A upravo to smo radili moj otac i ja. On je čitao i pisao, ja sam čitala i dala drugome da čita. Pa moj alat i danas je slovo, knjige i ostalo. Uhitili su vas na povratku iz Trsta, čini mi se. Da, na povratku iz Trsta.
I dospjela sam u zatvor u Petrinjsku. Tamo sam odležala 3,5 mjeseca i to najprije bilo strašno jer je 3,5 mjeseca sam bila sama u sobi. Ali kasnije se to pokazalo kao jedna velika prednost. Nisam imala nikoga koji bi mi smetao, možda me provocirao i tako dalje. Do pravomoćnosti presude sam bila na slobodi. Dakle, nakon prvostupanjske presude puštena sam. I do pravomoćnosti presude sam bila kod kuće. Na Dan ljudskih prava 1986. došla sam u ženski zatvor Požega. I kako je u komunizmu bilo ženama u zatvoru? Ja znam da su žene moja najvjernija publika, čast mislim i muškima, ali upravo, eto, drage gospođe, rado gledaju Bujicu. I dajte nam sad recite kako je ženama bilo u Požegi. Bilo je puno žena, ali ja se točno sjećam riječi doktora Šeparovića u jednom intervjuu u ženskoj reviji Svijet. Vjerujem da će se mnoge čitateljice toga i sjetiti, barem ako ne tog članka, ono revije Svijet, bila je kvalitetna revija, gdje je on napisao, a bio je dekan pravnog fakulteta, da su žene pravi anđeli u odnosu na muškarce, jer ih je bilo daleko manje. Dakle, bilo je jedan ženski zatvor u cijeloj Hrvatskoj, a više muških zatvora. Bilo je otprilike tada kad sam ja robijala oko 136 žena, s time da sam ja imala, da ne kažem tako, nesreću, odnosno peh, bila sam jedina politička. I to mi je bilo žao, zato jer nisam imala s kim mijenjati, recimo, ideje, komentirati, primala sam časopis Danas. Dakle, neko koji bi dijelio, recimo, nije trebao moje ideje dijeliti, ali recimo slično, da je slične provenijencije da je bio. Bili ste u sobi sa, čini mi se, 12-ak osoba. Jesam. Kakva je nacionalnost? Kako su se odnosili prema vama? Pa, nacionalnosti, recimo, bilo je dosta Romkinja. Zatim su bile vrlo interesantne dvije osobe iz INE. Ne znam, vi ste mladi pa se ne sjećate onih bonova 80-ih. Tu je bilo nešto. Onda naravno tu je bilo nekakvi pronevjera i tako dalje. Radila sam u kuhinji recimo sa ženama koje su uglavnom bile računovodstvo i tako dalje. Htjela bih samo kazati da iza svakog, ja nisam pozvana nikome suditi, ali iza svake takve presude i jedne sudbine ženske uvijek je stajao muškarac, da li je to bio muž, ljubavnik ili neko treći ili vlastita djeca koja su recimo navela tu ženu na počinjenje toga dijela. Bilo je tamo i velikih i krvnih delikata i zatvorenih odjela, teških zločina. U spavaonici recimo, evo kad ste već spomenuli i kad sam ja spomenula Romkinje, bile su vrlo korektne prema meni. U to doba, recimo, ja sam bila jedan Božić i jedan Uskrs u Požegi. Nije se smjelo dobivati poštu koja bi imala nekakav vjerski sadržaj. Što to znači? Nije se, recimo, moglo dobiti čestitku Božić sa nekakvim božićnim motivom, jaslicom ili sličnom, ili za Uskrs. Pa i sad smo vidjeli na Hrvatskoj televiziji, nije baš bilo previše čestitki za Božić. A bome nije. Gospodin Olujić koji je bio pred 2 dana vaš gost, to bi potvrdio jer on to kao odvjetnik sasvim sigurno zna, jer je branio političke zatvorenike. Međutim, te iste Romkinje nisu se trebale na nikog obazirati. Ujutro, na božićno jutro, sjećam se, žurila sam u kuhinju na posao. Ove su mi čestitale prve, mi smo se srdačno izljubile i bile su prema meni vrlo susretljive. Dakle, ja moram srušiti još jedan stereotip, a to je da meni nikad ništa nije nedostajalo. Makar nisam bila, bilo je krađa u ali meni, prema meni su bili vrlo pristojni. Dajte da se sad malo vratimo na ono što smo vidjeli da, i u samome prilogu. Ja moram reći našim gledateljima eto, da smo pokušali dobiti gospodina Nobila za komentar vezan uz ovaj slučaj. Međutim, gospodin je vjerojatno prezauzet slučajem Perković, pa možda je to razlog ili nešto drugo zbog čega nije htio komentirati slučaj Sunić. Ja sam to dužan reći kao novinar. Kad vas je tamo isljeđivao, to je jedan dio priče. A drugi dio je priče kada ste dobili kaznu od 10 mjeseci zatvora. On nije bio zadovoljan. On je smatrao
da ste vi zaslužili veću kaznu zato što ste čitali hrvatske novine. Apsolutno. On je tražio da se ponovi cijeli postupak u odnosu na mene kao drugo optuženu i da ja dobijem jaču kaznu. Dugotrajniju. Doktore Sunić, kad se to sve događalo vašem ocu i vašoj sestri, vi ste bili u Americi. Kako ste doživjeli eto činjenicu da su vam zatvorili tatu, koji je, by the way, bio najstariji politički zatvorenik tada u komunističkoj Jugoslaviji, i da su vam zatvorili sestru koja je imala svega 33 godine? Na neki način to me uopće nije ni iznenadilo, ali mislim da trebamo najprije razbiti taj mit da je Jugoslavija bila u procesu liberalizacije u početkom 80-ih godina prošlog stoljeća. Nemamo zaboraviti da čak i po dokumentima Amnesty International da je Jugoslavija imala najveći broj političkih zatvorenika u procentu u cijeloj istočnoj Europi, čak uključujući Sovjetski savez. Jer pazite, to je komunizam i dalje bio na snazi. Najviše je bilo albanskih, odnosno kosovarskih disidenata, i konkretno drugi na mjestu su bili Hrvati. Tu imate konkretno kompletnu dokumentaciju, možete u jednoj pristojnoj knjižnici možete je dobiti. Znači, razbijmo prvo taj mit, bez obzira što je Tito umro, što je to bilo lijepo i more i krasno i strani turisti su dolazili i što je Jugoslavija slovila kao jedna otvorena zemlja, ali to je bila jedna izuzetno represivna zemlja, jer konačno ubojstva, s jedne strane imali smo logično represiju u bivšoj Jugoslaviji, koju je moja sestra i moj tata i moji kolege osjetili, gospodin Paragaj, i mogu kasnije nešto o tome kazati. Međutim, vani u inozemstvu ste imali opet drugu stranu, konkretno imali ste te killer komandozi, ili kako su se zvali već, ti silni udbaški zločini, doslovce od svih strana, po svim stranama svijeta. Tako da je UDBA praktički funkcionirala. Evo, moj dobar kolega, mogu reći dobar prijatelj, i Štedul, šta je, on je bio napucan 90. godine, znači neposredno u oči rasula, raspada Jugoslavija, UDBA, odnosno cijeli taj aparat kao takav je itekako dobro funkcionirao. To je tek kasnije, 91. dolazi poslije do raslojavanja, a o tome možemo nešto i kasnije reći. Vratimo se sad na taj vaš boravak u Americi. Kad su vam zatvorili oca i sestru, vi ste tamo išli u jednu akciju, prikupljali ste potpise, peticiju za njihovo oslobođenje zapravo. I interesantno je da ste skupili potpise čak 15 američkih kongresmena, među njima i demokrata i republikanaca. Ja. Da, pazite, da ne glumim ovdje lažnu skromnost. Ja, čim sam došao u Ameriku, dobio sam politički azil, ja sam se odmah angažirao. Bio sam u čestom kontaktu sa gospodinom Jakšom Kušanom, mojim starim kolegom, i sa Matem Meštrovićem. I imao sam izvjesne i kontakte u američkom kongresu i na nekim drugim mjestima, ne bi sad išao sad u neke epske detalje pričati i tako dalje, ali ja sam prvenstveno bio tamo, evo, radio sam svoje doktorske studije i prvenstveno ja sam smatrao to svojom jednom građanskom dužnosti, zaboravimo sada nacionalnu dužnost, građansku dužnost, da pišem pisma, bilo na razno razne novine, bilo na razno razne kongresmene, glede političkog pitanja i društvenog kulturnog pitanja u Hrvatskoj, i nastojao sam ukazati u svojoj prozi konkretno da je Hrvatska, situacija u Hrvatskoj bila vrlo dramatične prirode. Daleko od toga da sam bio neki profet, da sam predviđao rasulo Jugoslavije, ali u svakom slučaju bio sam svjestan da Jugoslavija nikako u tom smislu, u tom obliku ne može više funkcionirati. Interesantno je da ste imali potporu ljudi židovskog podrijetla. Pa evo, mogu vam reći jedan mali detalj, možda je nebitan, on je čak i jedan bio od najvećih i potpisao tu peticiju, Tomas Lentoš, poznati jedan kongresmen američkog mađarskog židovskog podrijetla, nedavno je umro, izuzetno je utjecajan, koji se praktički oštri antikomunist, mogu vam reći. Logično, sad u nekim stvarima možemo govoriti kakva je njegova bila politika prema Bliskom istoku, u to neću sada ulaziti, ali bez dvojbe, evo, Bob Dole, poznati senator, s njim sam se čak i rukovao, bio sam s njim. Imao sam izvjesne susrete, ponavljam, to je sve bilo sredinom 80-ih godina. Poslije sam imao naknadno susrete s tim ljudima, nekima od njih 91. i 92. kad se situacija ovdje počela raščistiti, kad je Hrvatska došla na zemljopisnu kartu. I ono što je naročito zanimljivo, dajte sad recite našoj javnosti kako su na taj monstruozni progon vaše familije reagirali
viđeniji Hrvati tada u Hrvatskoj, a kako Srbi u Beogradu. Je li točno da je zapravo Dobrica Čosić bio jedan od onih koji se zalagao za to da vi ne budete progonjeni? Ovako, samo malo da se ogradim, ja možda ne bi koristio tako jake riječi monstruoznost, jer nemamo zaboraviti, za mene je puno monstruoznije da familije kao što je Ševo ili šta ja znam ili Martinović, da je masa familija su bili žrtva fizičke, da su likvidirani dobro, od udbe. Tako da mogu reći, ja nisam imao konkretno nikakvih neugodnosti, ja sam se stvarno angažirao sa svojom prozom na svih strana. Evo, zvao me CNN, zvalo me ABC, sve čak, zvali su me poznate novine. Pat Buchanan osobno, koji je ovako konzervativno diše, njega sam osobno poznavao. On je čak pisao i dobre editoriale. I tako, u svakom slučaju radio sam na tome, ne opet iz nekih čudnih impulsa, nego sam smatrao građanskom obavezom. Ne samo prema svojoj sestri i svom tati, nego i prema Tuđmanu i kako se zvao gospodine Paraga, tako je, i za njegu, njegovu familiju smo se nešto angažirali. Ponavljam, tu moram dati određeni krediti gospodinu Kušanu i gospodinu Meštoviću. E, tu bi svako jedan... Dajte mi sad recite ovo što sam vas pitao. Kako su u Hrvatskoj reagirali Hrvati na vaš progon, oni viđeni na funkcijama, a kako u Srbiji? Ja mislim da bi se moja sestra možda bolje o tome mogla reći. Pa neka kaže. Ja vam mogu samo jednu stvar kazati, da sam imao prilično korektne odnose, čak i sa naša reč. Naša reč je vam prosrpski, čak možemo reći pročetnički list u ovome, u Englesku koji je izlazio. Imao sam čak i dobre kontakte sa jednom sjajnom literarnom izdavačkom kućom u Lozani, Laš Dom, poznata, koja je, možemo reći, čak pročetnička, ali ne u negativnom smislu. I zato ja izbjegavao sam uvijek tu jednu etničku stranu isticanja, jer to nemate puno efekata s tim. Ja vam to čisto govorim s profesionalne strane. Uvijek sam tu jednu ideološku, antikomunističku stranu isticao. Gospođo Sunić, da. Najveća žrtva ovog slučaja svakako je vaša pokojna gospođa mama Božica. Kako je ona proživjela činjenicu da su joj zatvorili kćer, da su joj zapravo zatvorili muža. I sina, do kojeg, sin je bio vani, do kojeg nije mogla doći. Ona nije neposredna žrtva, ali je posredna u svakom slučaju. Prvo je teško obolila kad sam ja bila u Požegi. Ja nisam najprije znala, nije ona bila u stanju mi napisati, imala je jedan blaži moždani udar koji baš opet se kasnije pokazao da je i nije bio tako blag. Do telefona nisam mogla doći, morala sam cijelu proceduru obaviti, tek kroz pisma mog supruga sam saznala što je na stvari sa njom bilo. Zatim, kad sam ja izašla, ona je ostala, iako nije bila ni optužena, a niti suđena, ostala bez putovnice. Što je to značilo? Da se ona nije mogla, recimo, otići do sina. Bilo bi najlogičnije, možda u Ameriku, da je bila zdravstveno u nekakvoj boljoj kondiciji. Ali ona nije mogla niti do svoje ušteđevine koje je imala deviznu bez putovnice, bez pasoša. Dakle, nije se mogla tamo legitimirati i podići izvjesnu sumu. Znači, činili dakle, su sve da vas unište. Upravo tako. Vi vidite u jednom trenutku da ne znate što, kako i kome se okrenuti i da ste sami na ovom svijetu. Međutim, uvijek postoje ljudi, znate, Bog ih pošalje, da dobijete pomoć od nekoga od koga zapravo niste niti računali. Evo, na primjer, ostala sam bez posla. Trebam ići u Požegu. Odjedanput su počele zvati me ljudi i nuditi mi neke honorarne poslove, ljudi, jer sam radila u jednoj vanjsko-trgovinskoj firmi i ja sam si zaradila da sam mogla, recimo, normalno živjeti. Jasno. I funkcionirati. A dajte mi recite ovo, vaš brat sugerira da vas pitamo. Dakle, kako su reagirali Hrvati na funkcijama na vaš slučaj tada u takozvanoj socijalističkoj Hrvatskoj, a kako Srbi u Beogradu? Ko je bio korektniji? Pa ja mislim da su oni bili daleko organiziraniji i uvijek nekako, čujte, imali su i više moći vjerojatno. I čim sam se ja obratila i Akademiji njihovoj znanosti, oni su... Mislite na Srpsku akademiju? Srpsku akademiju znanosti, oni su odmah mi odgovorili. U potpisu je bila grupa intelektualaca. Nisam ja samo njima pisala. Ja sam pisala recimo na 13. kongres. Otpilili su me, da se tako izrazim, po hitnom postupku.
postupku. Mnogima kojima sam se ja obraćala nikad mi nisu odgovorili, recimo. Tako da tu sam bila prilično razočarana. Čak i u vlastitoj obitelji su rekli pa šta joj je to trebalo, pa zna kakva je, u kakvoj zemlji živimo i tako dalje. Znate, onda vidite ko su vam prijatelji, ko nisu. Gospodine Sunić, vratili ste se u Hrvatsku i između ostaloga radili ste i u Ministarstvu vanjskih poslova. Kako ste doživjeli vaš povratak u Ministarstvo vanjskih poslova i s kakvim ljudima ste tamo radili? Kako ste bili pozicionirani u odnosu na njih? To je dugačka priča, u svakom slučaju, ako mogu malo... Nemojte samo dugo, jer imamo ovako malo vremena, nažalost. Prvo što me iznenadilo, i to me i dan danas čudi, da je Hrvatska jedan dosta loš imidž imala početkom 90. godina u stranom tisku, bez obzira američki, francuski tisak, uvijek se ponavljao taj kliše da je to jedna proustaška zemlja, revizionistička zemlja, da je Tuđman jedan antisemit i tako dalje, da je to, da su to nacionalisti na vlasti, ustaše i slično. Ali mene je doslovce šokirala situacija. Da, došao sam u Ministarstvo vanjskih poslova, ja sam tamo doslovce sretao ljude koje sam ja znao još kao bivši emigrant, koji su imali čisti komunistički i udbaški pedigre. Da im sada spominjem imena. Bolje me pitate slobodno. Ko nije bio. Ne, slobodno spomenite. Uzmite recimo gospodina Granića. Gospodin Granić, dobro, ne kaže da on bio udbaš, ali čujte, on je bio liječnik od gospođe Milke Planinc. Moje pitanje je retoričko, neću sad ulaziti u špekulacije, to je njegova stvar. Kako se u bivšoj komunističkoj Jugoslaviji postao privatni liječnik kog tako visoko pozicionirane gospođe Milke Planinc? A mi znamo vrlo dobro što je bila njena uloga Milke Planinc. Druga stvar, u njegovom kabinetu veliki broj bivših jugoslavenskih novinara koje sam ja znao. Hidajet Biščević, kako se ove zove, malo govori sa akcent, govori sa Račva, Drobnjak. Pa se čudio, čekajte, mislim, kako nas sad strani svijet proziva da smo jedna ustaška ili jedna desničarska zemlja, kad de facto i de jure Tuđman je praktički sve te ljude imao oko sebe koji su imali čisti jedan, ne samo udbaški, nego jedan skojevski, titoistički pedigre. A di su, završavali emigranti, doktore Sunić? Pa, kad bi se vratili, gdje su završavali, znači, mladi borbeni emigranti, a gdje djeca jugoslavenske komunističke elite u Hrvatskoj? Ja se sjećam, jedan mali ovako da vam ilustriram detalj, sjećam se vrlo dobro, ja sam bio čak i savjetnik gospodina Granića neko vrijeme, pa sam rekao, pa gospodo, što mi ovdje tražimo? Ja sam onako naivno došao, pa idemo malo na teren tu, malo do Vukovara, idemo gledati kako se ljudi, kako u rovovima žive, šta mi sad tu filozofiramo, je li ovo neki skojevski sastanak, pa su me svi ovako pogledali. I činjenica je da manje više svi su tu ljudi iz bivšeg skojevskog pedigreja, razumijete? I sad, teško me sad tu te stvari pitate. Što se tiče naših ljudi, puno je to bilo razvikano i gledate naše dijaspore. Dijaspora je itekako bila važna, da vam se sad ja ne hvalim što sam ja radio u dijaspori sa nekim drugim. Ali mi smo bili vrlo interesantni dokle god ste daleko od Zagreba i od mjesta odlučivanja. A sve ovo ostalo malo morgan, što se kaže. To nije baš točno da Miro, se to... Miro Barešić i mnogi drugi su došli ovdje i poginuli su. Tko ih je ubio? A čujte, sad ja vam to mogu špekulirati, ja, prostite, bit ću toliko malo i patetičan. Ovo djelo je od gospodina, mog dobrog kolege, Edmonda Jardasa. On je pol Flamanac, pola Hrvat, zgodan dečko. I poznam njegovu mamu, dobro, ona se puno angažirala za Hrvatsku, a ja znam takvih puno slučajeva. Ja sam s tim ljudima čak i surađivao konkretno gospodinom Glasnovićem još prije njegovog dolaska, još tamo ja sam njega poznavao. Gospodin kojeg ste spomenuli u svezi odjela je poginuo. On je poginuo, on je nestao u Gospiću. Koga je ubio? Najlakše reći četnici. A ko sad to možemo špekulirati? Ja ne znam. Nikad nije bila istraga da se točno ustanovi ko je ubio tog Hrvata koji se borio i koji su bili motivi. A takvih ima slučajeva, ja znam čak i Hrvata i Švedske, jer sam s njima surađivao. A također znam i strance. S njima sam osobito puno radio i oko nekih detalja tehničkih i tako dalje. Ja nisam operativac, ali sam dobar prevoditelj, pa sam u nekim drugim stvarima pomagao. I ti ljudi doslovce su završili gdje? Ne na mjestima gdje se odlučuje visoka politika, nego na terenu. I mi smo tu najviše pogriješili. Tu smo ljude izgubili. Gospođo Sunić, Nobilo nekad i Nobilo sad. Kako gledate na njegov uspon nekad, tako vrlo mlad čovjek, tužitelj, a kako gledate na činjenicu da je danas jedan od najspominjanijih i najaktivnijih odvjetnika? U krajnjoj liniji, eto, branio je čak i generala Blaškića u Hagu.
Da, to je za mene bio veliki šok. Ja kad sam čula da on će biti branitelj u Hagu, ja nisam mogla k sebi doći. Odmah sam reagirala. Napisala sam pismo gospođi Mintas Hodak, ako se ne varam, ona je tada bila predsjednica, ministrica pravosuđa. Napisala sam pismo gospođi Kaji Pereković, koja je tada bila predsjednica Hrvatskog društva političkih zatvorenika, i prosvjedovala sam. I usmeno sam dala preko brata da kaže gospodinu Šušku da kako se moglo uopće, jer on je navodno bio jedan od aktera da dovede predsjedniku Tuđmanu Nobila, kako se to može uopće dogoditi. A evo, dogodilo se. On je danas medijska zvijezda. On je danas veliki poduzetnik. U ono doba da je bio javni tužitelj, to još mogu nekako shvatiti. Ali ovo mi je ostala enigma do današnjih dana. Što je bilo sa sucem Ivom Protkovićem? Sucem koji vas je osudio na zatvor zbog primjerka novina, koji je vašeg oca u 70. nekoj godini poslao na 4 godine u Lepoglavu. Ne znam, on više nije bio sudac okružnog suda, recimo tamo 92. 3. To sam samo čula, da je pročitala da je maknut, ali mislim da nije ostao bez posla, da je našao neku drugu sinekuru. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, vidimo se vrlo brzo. Slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Eto, na početku drugog dijela emisije pogledat ćemo vrlo kratko nešto bez komentara, nešto što je u svakom slučaju događaj dana. Eto, doktore Sunić,
Perković je u Minhenu. Kakva je simbolika svega ovoga? Ma gledajte, ja sam u načelu osobno čak i protiv te silne te medijske hajke i prozivanja njegovog imena, ne zbog toga što sam ja neki veliki Samaritanac i što je meni Perković jako simpatičan, daleko od toga. Ali ta jedna histerija, to traženje žrtvenog jarca, meni pomalo je neukusno i groteskno. Osnovna tema, i to bih htio da se i naši sociolozi, a konačno naši političari više pozabave, je da nije Perković jedini. On je dio sistema, razumijete. Mi nismo ovdje raščistili sa sistemom. Ja u krajnjem slučaju nije problem u Perkoviću, problem je ako želimo već do toga u Pantovčaku i u Banskim dvorima i šta ja znam, idemo malo pogledati pedigre tih ljudi. To je toliko jedna umrežena situacija, to je jedna takva situacija praktički od A do Ž da tu treba tražiti odgovore. Konkretno ja sad nastavim nekako, ajde da probam zamisliti što prolazi Perkoviću sad kroz glavu ovog trenutka. Misli si, o Bože moj, ma šta su mene ovdje sad uhvatili, pa ja sam sitna jedna mala riba u tom jednom ogromnom silnom, jednom ogromnom aparatu represivnom bio. Evo, tu moramo stvari gledati. Nažalost, mi smo propustili neke stvari, to je lustracija, čak jednu blagu lustraciju. Ono što sam i malo prije ilustrirao, dođete na najvažnija mjesta, pa gledate bivše komuniste, bivše udbaše. Sam Tuđman, evo, tu je meni ostaje misterija. Kako je on mogao te ljude na tako visoka mjesta staviti? Imamo sad pitanje, eto, baš i za gospođu Sunić na tu temu. Što kažete na medijske istupe, pa i gospodina Perkovića i drugih koji u nekim medijima, koji govore da su tobože bivši udbaši zaslužni za stvaranje današnje Hrvatske? Besramna i bezočna laž. Znate, krv vrišti. To je jedna rečenica koju sam davno pročitala. I na toj krvi koju oni imaju za sebe, da sad odjedanput okreću kaput i govore da su bili za Hrvatsku. A sva ova djela, pa čak i u ovom našem slučaju gdje, hvala Bogu, nema krvi, ova rigidnost upućuje na to da oni uopće nisu željeli Hrvatsku i da im se slučajno dogodila Hrvatska. I zato ja podržavam ovu braniteljsku inicijativu. Ako smo njihov registar stavili na internet, na plot, onda se treba staviti i sve ostalo. A to je i popis udbaša i ostalih koji su u tome sudjelovali. Ja vjerujem da bi to bilo vrlo zanimljivo štivo. Evo, Bosna i Hercegovina je napravila onaj svoj dijelovodnik. Ako neće država, napravit će Bujica. Eto, ljudi, šaljite podatke. Iz režije mi javljaju da na liniji u Zagrebu imamo gospodina Božu Vukušića, istraživača, publicista, bivšeg političkog emigranta, a ja bih dodao još jednog od najzaslužnijih ljudi za to da se ipak nešto počelo događati, jer duboko vjerujem da Perković neće biti samo Pedro koji visi, nego da će sad to cijelo udbaško klopko da će se napokon razmotati. Gospodine Vukušić, dobro vam večer. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima vaše televizije. Je li ovaj današnji događaj i dolazak Perkovića u Minhen velika pobjeda pravde, ujedno i satisfakcija za Nijemce, a poraz za neke strukture u Hrvatskoj? Pa ja mislim da je to ipak sve to što ste naveli, a da nije ono što neki skeptici misle, da je Perković žrtveno janje jedne strukture, da bi se saksala iza svega toga i da bi nastavila raditi ono što je radila, žrtvujući samo njega. Perkovića je u Minhenu preuzela njemačka specijalna policija i on je tamo dobio lisice na ruke. Zanimljivo je, u Hrvatskoj se nije radila velika predstava, nije dobio lisice kao što su je dobivali recimo hrvatski generali, kao što su dobivali neki drugi, bio je ispraćen malte ne s počastima. Možemo li malo to usporediti? Možete li komentirati tu, evo, moju usporedbu? To sam baš primijetio. Pa u Njemačkoj mislim da se radi u običajnom postupku, u slučaju gdje se netko izručuje i zbog jednog tako optužbe za jedno tako teško kazneno djelo kao što je ubojstvo, tu ne dolazi u obzir bilo kakva druga procedura osim da bude, da mu se stave lisice na ruke. A u Hrvatskoj isto je tako logičan odnos hrvatskih vlasti, stvarno ili pod navodnike. Oni prema svojima, takozvanima svojima, postupaju na jedan način,
a njihovi su Perković, Udbaši i tako dalje. A prema tuđima, onima drugima, a to su oni koji su ratovali, borili se za Hrvatsku, to su hrvatski generali, njih proganjaju, njima stavljaju lisice na ruke, njih zatvaraju u zatvorima, ih tretiraju na taj način kao generala Brodarca, da praktički uslijed nedovoljne medicinske skrbi umiru. Gospodine Vukušić, je li ovo donekle i za vas osobna satisfakcija, jer svašta su vam podmetali svih ovih godina, na kraju ipak ispada da ste svoju bitku dobili, ali niste, dakle, niste išli u boj za sebe, nego ste išli u boj za Hrvatsku u ovoj situaciji. Pa upravo zbog toga ja ne bi uopće se osobno izjašnjavao prema ovome problemu, niti govorio o tome ili to za mene satisfakcija, jer nije, mislim da je to u cijelom slučaju sporedno. I ne želim svoje osobne emocije iznositi. Mislim da je ovo dobro za Hrvatsku, za hrvatsku državu, za hrvatsko društvo, za hrvatski narod. I gdje će, eto, zadnje pitanje za vas, gdje će gospodin Perković imati poštenije suđenje, u Njemačkoj ili u Hrvatskoj? Pa još uvijek mislim da će imati poštenije suđenje u Njemačkoj, iako ovi zadnji postupci i odluke u pravosudnih tijela, županijskih sudova, Vrhovnog suda, Ustavnog suda, govore da se na tom području događaju temeljite promjene i da možemo očekivati da će u što skorijem razdoblju i hrvatsko pravosuđe, hrvatski sudovi se uskladiti i biti vrlo blizu funkcioniranju i objektivnosti i profesionalnosti sudova u ostalim državama, zapadnoeuropskim državama. Gospodine Vukušić, hvala vam lijepa što ste se javili u Bujicu. Biti ćete sigurno još dosta i gost, jer ovo ćemo pratiti i dalje. Želim vam ugodnu večer. Hvala vam posebno. Doktore Sunić, sve ovo je komentirao i predsjednik Republike, dr. Ivo Josipović. Otprilike rekao da je njegov stav poznat, nije htio komentirati zapravo sudsku odluku, za njega je to završena stvar. Međutim, dajte mi recite, u kojoj mjeri je ovo odugovlačenje kojeg smo bili svjedoci svih ovih i mjeseci pa i godina, jer Nikola Štedul, kojeg ste spomenuli, je svoju pravdu čekao više od desetljeća, zapravo 2,5 desetljeća, ali onu prijavu je podnio 2000. pa sam zato tako i rekao. Dakle, je li za to odugovlačenje, u navodnim znacima, zaslužan možda i savjetnik predsjednika Republike, Perkovićev sin Aleksandar Saša? Ja sad o tome stvarno ne mogu špekulirati, međutim, ako bi dozvolite, čisto s jedne akademske perspektive, ako idemo gledati, mi ne možemo se baviti sa problematikom UDBA ili represivnog komunističkog aparata u bivšoj Jugoslaviji, ako prije toga ne riješimo tragediju Blajburga. Cijela Jugoslavija je praktički sazidana na jednom groblju, razumijete. To je zemlja, mi znamo vrlo dobro 45. i 46. što se zbivalo ne samo ovdje u Hrvatskoj, nego i u Vojvodini sa Volksdeutscherima i tako dalje. Problem je strukturalne naravi. Mi ne možemo riješiti ovdje niti jednu stvar ako se temeljito ne preispita naša nedavna povijest. A znamo vrlo dobro ko je bio na kojoj strani i ko je bio na kojoj na drugoj strani. Tu, ono što je moja sestra rekla, tu krv vapi, razumete. Svako od nas ima nekoga poznatog koji je stradao ili u Kočevskom rogu ili ovdje tu u Osijeku, da nekako znate što su radili u Osijeku sa Volksdeutscherima i tako. O tome bi do sutra mogu govoriti. Mi praktički Hrvatska, osim što je dobila ime Hrvatska i što se maknula ona famozna zvijezda, ona je dalje jedan produžetak avnojevske ili zavnohovske Hrvatske, kakva je bila 45. godine. Evo, ja ću vam reći kratko na što meni Hrvatska sliči. I to zemlja nije s kojom se ja mogu identificirati. I za onu kojem sam se oborio i potrošio novaca, vrijeme i truda i tako dalje. Pustit ćemo i pitanja naših gledatelja, eto, pred kraj emisije. Zapravo možete, dragi gledatelji, zvati već od sad na poznat broj 031-400-022. Možete se uključiti izravno u Bujicu. Gospođa Sunić, u međuvremenu i da spomenemo da je i vaš suprug preminuo, vi ste udovica već dugo vremena. Je li to možda na neki način posljedica svega onoga što ste proživjeli? Pa vjerujem da je.
On se jako angažira oko mene. Ja ne znam kako bi i mama i ja bez njegove pomoći uopće to sve prebrodile. Međutim, znate, mi sve to smo prošli, ali događaj koji će kasnije uslijediti par godina kasnije, nemamo se pravo žaliti. To je sve minorno prema onome što je uslijedilo, drama prognanika, drama branitelja. Evo, prolazimo danas kroz Slavonski Brod, ko zna koliko je djece, cijeli jedan razred je poginuo tamo. Tako da, znate, čini mi se da je to daleko veće tragedije i ljudske drame su bile. Pa evo, baš kad ste to spomenuli, ono o čemu šute hrvatski mediji, ali ne i Bujica, u zadnjih dva tjedna ubilo se nekoliko hrvatskih branitelja, o tome nitko ne priča. Nitko ne priča. Ljudi umiru u Vukovaru od raka, od posljedica agresije velikosrba koja je možda uključivala i nekakve otrove ili ne znam šta sve ne. Dakle, ljudi umiru. Postoji jedan cijeli dio na Novome groblju gdje su ljudi koji su umrli od posljedica rata. Zbog čega se te stvari guraju u tepih i onda idu s onim demagoškim spinovima tipa važna je ekonomija, važno je investicije. Mislim, ja ne kažem da je to nevažno, ali dajte nam recite sad, nakon ovog što ste vi preživjeli i nakon ovog što smo sad rekli da se događa, kada se ne razriješi jedna ljudska, obiteljska nepravda koja vam je nanešena, šta vam je važnije, ono materijalno ili istjerivanje pravde na čistac? Ovo drugo. Međutim, pazite, ja još dan danas, makar je 30 godina prošlo, ja ustajem i liježem i taj zatvor mi ne izlazi iz glave. I cijela ta priča oko naše obitelji. Onda mogu misliti kako je udovicama domovinskog rata, kako je djeci koja danas proživljavaju ove ćirilične natpise itd. A tu jedna pametna vlast bi trebala naći jedan konsenzus, sjesti za stol i razgovarati s ljudima. Ja to ne vidim. Dijalog postaviti. Najgore kad se šuti. Je li ovo pametna vlast, gospodine Sunić? Čujte, to je teški. To je jedan vrijednostni sud koji ne mogu ja reći. Da, vi želite s nama pričati akademski, ali radili ste evo u Ministarstvu vanjskih poslova i sa gospodinom Milanovićem. Da. Kakav je vaš dojam o tom? A gledajte, on je dio sistema, da se razumemo. On iz takve familije dolazi, ali nije on jedini. Pazite, budimo jednu stvar na čisto. Mi izgleda namjerno tu zabilazimo jednu vrlo važnu točku. Ko je sve te ljude stvorio? Doslovce, ne metaforički. Ko je njih napravio 1991. Ko je Boljkovca stavio? Ko je Perkovića stavio? Ko je Mesića stvorio? Ko je sve te silne diplomate stavljao mjesto? Gospodin Franjo Tuđman. Molim vas, prestanimo konačno mitologizirati ime i prezime Franje Tuđmana. Dobro, ali Tuđman ima kvalitete i zasluga. Bez dvojbe, apsolutno. Ja sam njega čitao i prevodio sam ga u Americi vrlo, vrlo rano, shvaćate. Još dok masa ljudi nisu ni znali ko je Franjo Tuđman. I imam i posjet od njega i tata i tako dalje. Oni su si bili osobni prijatelji. Međutim, meni ostaje misterij. Čovjek je nakon svega dobrog što je napravio, 99. umro. Ali šta se događalo zadnjih 15 godina? Možda ja ovako zvučim malo pretenciozan. Činjenica, ja sam bio vječito našutavan u Ministarstvu vanjskih poslova. Bez obzira na moje silne, te moje diplome, to opustimo na stranu. Ja nemam tih ambicija. Ja imam ambicije da mi knjige sad iziđu u Francuskoj, Njemačkoj i tako dalje. Međutim, poanta je to. On je te ljude udbaške držao. Ako gledate te stvarno kapitalce, ja sam ih nabrojao par, ali pazite, sve samo vrh sante. Vi imate cijeli taj jedan piramidu te naše administracije od koja se sastao od bivših komunista, a koje je Tuđman tamo doveo. A šta se događalo zadnjih 15 godina? Pa kažem, vidite ovaj paradoks što želim ukazati. S jedne strane nas se stalno spominje kao neka desničarska, fašistička, ustačka zemlja. To je glupost, to je jedan, čisto jedan, gramatička jedna glupost, razumije. Jer vi de facto imate ljudi na najvažnijim polugama, čitate svaki dan, koji samo i malo prolistate njihov pedigre, njihov kurikulum vita, to su sve bivši skojevci. Mislim da imamo gledatelja na liniji. Dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Odakle nas zovete? Dobar večer. Odakle nas zovete? Zovem iz Makarske. Pozdrav Makarskoj. Evo, možete nas pitati nešto, smijete nešto i reći. Mogu, evo, srdačno pozdravljam vaši i vaše goste. Htio sam samo reći. Mislim da se ništa nije promijenilo u odnosu na udbaške metode. Meni je supruga bila 45 dana u logoru za vrijeme Domovinskog rata. Nema riješen nikakav status, apsolutno ništa.
I nažalost objašnjenje je bilo da njoj fali 5 dana, da je bila još 5 dana u logoru, da bi imala prava kao zatočenik koncentracijskog logora. Čak ne može dobiti stalni posao. Evo, nažalost, dobije preko sezone i to je stanje u ovoj našoj državi. Ja sam isto bio branitelj 5 godina, bio sam 10 godina djelatna vojna osoba, ali meni prijatelji, suborci umiru, nestaju, svaki dan viđamo se samo po grobovima. Kad se nađemo, nezgodno nam je i pričati o ratu, ko da se stidimo. I onda mi pričamo o Perkoviću, nije problem Perković, nego je problem vrijeme u kojem je živio Perković. Da nije bilo Perkovića, bio bi neko drugi, nego tu treba osuditi titoizam, taj režim. Više je stradalo Hrvata pod Titovim režimom nego kroz cijelu povijest. Volim slušati našeg povjesničara Nazora, pa koji kaže to treba pogledati i poslušati u nekom kontekstu vremena. A to se nažalost sve dešavalo, a nažalost, što najgore, to se sve ponavlja. Evo, kad ja vama pričam šta je moja supruga sve proživjela, svako drugi dan se je vodila na streljanje i ona apsolutno nema nikakva prava, a o njezinoj sudbini su odlučivali domaći zajednici koji nisu ti u Hrvatsku vojsku. Mogu vam poslati, jer smo sve te papire. Pošaljite vama slobodno, evo, napravit ćemo emisiju ako treba. Može, evo, poslaću. Lijep vam obeče. Pozdrav, pozdravljamo i vašu dragu gospođu. Pozdrav, gospodine. Gledaju nas, eto, u Makarskoj. Gospođo Mirna, pa dajte to komentirajte. Možda u kontekstu one sugestije o Golom otoku. Neki bi ga htjeli bi raditi tamo zabavu iz tog mjesta. Da, to se danas kaže događaj, performans, event. Event i to. Igrom slučaja u Požegi, radila sam u kuhinju i bilo je zatvorenica koje su bile osuđene na višegodišnje kazne. I jednom je jedna pričala koja je u pekari rekla da ona ljeti odlazi na Goli otok. Tada je još bio Goli otok u funkciji. Cijeli zatvor je još funkcionirao, a naravno civili, posjetitelji nisu imali pristupa, to znamo zato jer mi ljetujemo u Baški na otoku Krku, pa onda znamo kako, ja to znam od djetinjstva, da je bila to jedna zabranjena zona, osim u slučaju Oluje se moglo pristati i tako. I ja sam se jako začudila. I gdje su te žene radile? Neke iz Požege. Ljeti su radile u za potrebe pravosudnih službenika, dakle stražara i njihovih obitelji koji su tamo dolazili preko ljeta na odmor, radile u kuhinji i što je već trebalo kao čistačice. Vjerojatno su one imale nekakve beneficije ili nekakav produženiji godišnji odmor i tako dalje. Zašto to kažem? Znači, do 88. godine taj zatvor je funkcionirao. Danas tamo nije ostao kamen na kamenu. Umjesto da se napravilo jedno spomen područje koje bi moglo, zašto ne, biti i turistička atrakcija, odnosno jedno mjesto pijeteta, jer tamo je jako puno žena i pokopano. Sjetimo se samo i Svetogrgura, susjednog otočića, na kojem su naši branitelji, gospodin Gabilica i gospodin Herceg, moj branitelj, bili već kao mladi dečki studenti isto internirani i služili svoju kaznu tamo. Dakle, to je potpuno tamo ostalo. Ostali su ti otoci, dolaze turisti i sad znate čega se ja bojim? Da to samo netko ne želi za ovakve evente raditi i za nekakve neprimjerene sadržaje. Ne bi se začudio da tamo Let 3 nastupa. Alazarče ili tako nešto. Pa dobro, da, to je još možda i primjerenije, ali dobro. Kako se, recimo, šta bi se dogodilo da neko oskrnavi Auschwitz, Birkenau, neke druge logore, da neko zapusti ta mjesta? Ma Kamenčića ne možete pomaknuti tamo. Recimo u Buchenwaldu sam bila kao studentica kad sam studirala, dobila stipendiju u Dresdenu, išli smo na... Pa to se sve uglancalo tamo. To su, pomaknut se niste smjeli iz reda i tako dalje. Dakle, drži se što do tog redu pijeteta. Naravno. Naravno. Ali u Hrvatskoj se ne drži do pijeteta prema komunističkim žrtvama. Ne. Primit ćemo još jedan telefonski poziv.
Dobro veče, vi ste u Bujici. Dobar veče, pozdrav vama i vašim gostima. A eto, imala sam stvarno potrebu da vam se javim. Jer znate šta, ovo što se dešava sada s nama, to nije samo u zadnjih 2-3 godine, nego u zadnjih 20 godina. Upravo kako je gospodin i rekao, dogod su udbaši na vlasti, pa pogledajte vi samo tog Stjepana Mesića. Zbog čega se njemu daje tolike pare, i ne samo njemu, nego i cijelo njegove siti tamo što zarade oko njega. A tu kukaju kako se nema novaca, jel te? Pa evo, neka se komentirat ćemo i to, gospođo, odakle nas zovete? Sve ide od naših novaca. Da. Iz Osijeka. Da. Pa eto, dobro pitanje i za doktora Sunića. Kako je to, doktore, vani regulirano? Vi ste bili u diplomaciji, predavali ste u Santa Barbari, jel tako, na sveučilištu. Kako tamo bivši predsjednici imaju regulirane svoja prava i obveze? Gledajte, to je vrlo jedno općenito pitanje što me pitate. U svakom slučaju, ne volim tu riječ transparentnost, ali puno se stvari više gleda. Konkretno, ako sin nekoga visokog političara pravi neke gluposti, ili ako petlja, čak ako otiđe u neki lokal i napije se, već to prvi do drugi dan se govori u novinama. Ja konkretno da vam samo kažem primjer, čini mi se dosta važan. Mene su često američki kongresmeni primali i to je nešto najnormalnije. Najavite se kod njegove tajnice, primi vas kongresmen, ili konačno je njegov život i njegova karijera ovisi o tome da bude susretljiv. Doći, pitate se kako uopće možete da vidi do vašeg sabornika doći na Markov trg. To su sve velika gospoda, ne može drani dragi Bog. To je jedno ako imate neku debelu žnoru. Znači, s te strane jedna pristupačnost, jedan angažman, i tu konkretno moram zahvaliti se tim američkim kongresmenima, tu su oni bili vrlo žustri, vrlo jaki, bez obzira, pustimo koliko je to jedna bila komplicirana i teška situacija. I plus toga naučio sam se po svojoj vlastitoj stvari, nisam čekao da mene neko zove, nego sam sam sebe zvao, i na CNN, i na televiziju, i na tako dalje. Gospođo Sunić, jeste li kad sreli gospodina Nobila na ulici, u gradu, onako? Ne, ja sam i radim na školi i domaćica sam, ja ne idem u nekakve lokale gdje on možda zalazi, niti se krećem u takvom društvu. Osim na televiziji nisam ga nikad oči u oči srela. Pa kada biste ga hipotetski sreli, bi li to kod vas izazvalo kakav šok ili... Da li bi? Nelagodu bi svakako, međutim, već sam prerasla šokove. I recite nam na kraju, evo, 80-ih ste bili suđeni kao neprijatelj države. Da. Kako doživljavate danas, kad nam se država zove Hrvatska, da opet ljude vašeg svjetonazora, pa evo mogu reći mog svjetonazora, proglašavaju neprijateljima države? Pa dobro, direktno me nitko nije... ali da, ja sam zagrižena i za moje kolegice, recimo. Ja stalno jedno te isto i tako dalje. Ja mislim da ljudi sa stavom nikad nisu u nijednom sistemu nekako dobro došli. Uvijek su oni koji su klimavi, koji će sagnut glavu. E, to je onda druga nešto. A znate, ima ljudi koji... Ono što se kaže, radije će živjeti 5 minuta uzdignute glave nego cijeli život pognute. Moj kolega Kraljević vas je i pitao, zapravo vi ste onako odgovorili na jedno od njegovih pitanja, da se ne osjećate kao heroina. Međutim, ja ću sad iskazati neslaganje s tim vašim stavom. Zapravo, malo je žena, vi ste tamo u Požegi bili sa ipak i kriminalkama i tako dalje. Bili ste samo zato jer ste voljeli Hrvatsku. O, volim ju ja od uvijek i voljet ću je do posljednjeg daha. Pa nisam ja heroina, ali ja sam svjedokinja jednog vremena o kojem ću uvijek kritički govoriti, dogod živim. Hvala vam lijepo, profesorice Sunić, na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Hvala i vama, doktore Sunić. Hvala. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Nadam se da smo evo barem dali mali doprinos da oni mlađi koji nisu doživjeli komunizam shvate da, ne znam,
Koliko je to zapravo bilo strašno? Za jednu poruku na Facebooku, da je tada bilo Facebooka, ljudi završavali bi u zatvoru po nekoliko godina. Samo da znate. Doviđenja.